Pa dakle, izgleda da će Kazimir Bačić zapravo upotrebiti sve svoje pravne mogućnosti da se vrati na HRT. Ono što se postavlja kao pitanje, ako se sjetimo, Kazimir Bačić je sa mjesta ravnatelja povukao brojne tužbe protiv novinara ili svojih zaposlenika tada, jer navodno su štetili ugledu kuće kojoj je bio ravnatelj. Ovdje se postavlja pitanje hoće li HRT i njihove pravne službe sada tužiti Kazimira Bačića, obzirom da je evo, svim ovim aferama i ponašanjem evo, proteklih mjeseci zapravo činjenicom da je završio u Remetinec pod optužbom, da je jednostavno bio kurir i nosio torbe novca bivšem gradonačelniku Bandiću. Hoće li dakle HRT tužiti sada Bačića obzirom da je narušen ugled HRT-a? Ono što danas cijeli dan u Saboru zapravo raspravljamo, raspravljamo o izboru novog ravnatelja HRT-a. Zapravo kroz taj izbor HDZ pokazuje način je li, na koji upravlja cijelom ovom državom i da zapravo ne može pobjeći ili ne želi pobjeći od korupcije, odnosno da korupcije nema, HDZ bi se vjerojatno sam od sebe urušio. Što se događa? Dakle, evo, jedan ravnatelj izlazi iz Remetinca nakon optužbi za korupciju, a s druge strane HDZ nam i većina sada predlažu novo ime, novog ravnatelja koji je ovaj čas umočen u veliki sukob interesa. Naime, njegove tvrtke ovaj čas rade milijunske poslove sa HRT-om koji neće prestati onaj čas kad, ako se izabere ili za ravnatelja, gospodin Šveb prebaci svoje upravljačke funkcije na nekakav odvjetnički ured. Dakle, eklatant.